u još jednoj epizodi. Ovoga puta smo u posjeti Dobrovoljnom vatrogasnom društvu Gračac. Bili smo već u javnoj vatrogasnoj postrojbi. Već ste imali priliku vidjeti video od javne vatrogasne postrojbe. Ko nije, pogledajte. S nama je Jakov Tulumović, zapovjednik Dobrovoljnog vatrogasnog društva. Vi se, Dobrovoljno vatrogasno društvo, u biti nalazite u istim prostorijama sa javnom. Tako je, djelujemo zajedno. Sve djelujete zajedno. Od kada je Dobrovoljno vatrogasno društvo u Gračacu osnovano? Dobrovoljno vatrogasno društvo u Gračacu je osnovano 15.1.1998. godine. Djelujemo, kao što ste rekli, zajedno sa javnom vatrogasnom postrojbom. Pokrivamo jako veliku površinu. Preko 1000 km kvadratnih. Tako je, teritorijalno najveća općina u Hrvatskoj. Imamo nekih 30-ak operativnih članova, s tim da su... U biti svi članovi su skoro... djelatnici javne vatrogasne postrojbe i imamo još nešto sa strane mlađih članova koji su radili tokom ljetnih sezona. Znači, vama su ovi sezonci sada isto rade sezonu. Koliko imate zaposlenih sezonaca? Imamo trenutno ove godine 7 zaposlenih sezonaca koji djeluju od 15.6. do 15.9. dok je trajanje protupožarne sezone, ljetne. Inače je to bilo veći broj prije ili je to tu se kreće negdje? To se tu kreće, oko 8, ajmo reći maksimalno preko ljetne sezone, 4 u jednoj smjeni, 4 u drugoj, rade od 9 do 9 svaki drugi dan, od 15.6. kao što sam rekao do 15.9. Dobro. Tu su ispred vaša vozila, kada smo snimali od javne vatrogasne postrojbe, onda smo vam pokazali njihova vozila, ali i DVD ima isto impozantan jedan vozni park. Vi njima uglavnom većinu intervencija gdje im pomažete, to su požari na otvorenom. Tako je, požari. Imate izuzetno veliko područje i nepristupačnih terena, zapuštenih sela, napuštenih, i zato je i potrebno toliki broj ljudi. Pa krenimo onda da vidimo kakva imate vozila. Možemo. I ovdje nalazimo se ispred vozila. Može nešto više o ovom vozilu? Ovo je DVD2, ajmo reći neko malo tehničko vozilo. Služi nam za izlazak na šumske požare. Prvo izlazimo s njim. Ima kabinu, može biti 6 vatrogasaca. Nazad imamo modul sa 350 litara vode, imamo malo vitlo za brzu navalu i hidrauliku i nešto sitne opreme za gašenje. U biti zbog te hidraulike vi ga i nazivate kao malo tehničko, ali vam uglavnom više služi kao u biti prije je imalo i neku opremu za tehničke intervencije, ali je prenamijenjeno isključivo za šumske požare i koristimo samo vodu i prijevoz još neke opreme za gašenje šumskih požara. Dobro. Dalje prelazimo na sljedeće vozilo. Ovo je takozvana 110-ka, vojna šasija, 93. godište. Isto isključiva mu je namjena gašenje šumskih požara. Od opreme, osim za gašenje šumskih požara, imamo iza 2 vitla za brzu navalu, i kapacitet vode mu je oko 2 kubika. Viskotlačna pumpa. Tako je. Imaju 2 vitla koja se mogu kasnije i nadoštiklavati. Mogu imati dužinu do nekih 250-300 metara. Od opreme još unutra ima dodatni samar sa dodatnim vitlom. Znači kad se nadoštikla još 100 metara. I uglavnom služi samo za gašenje šumskih požara. Tu smo kod sljedećeg vozila. Ovo je DVD4. Isključiva namjena mu je za prijevoz vatrogasaca i sitnije opreme na požare, te ukoliko dođe prijevoz hrane. Mazda 4x4. I nalazimo se kod 4. vozila. Tako, ovo je DVD1, ovo nam je zapovjedno vozilo i svrha mu je, ajmo reći, nekakva ophodnja terena, izviđanje terena
I koriste za vlastite potrebe, za tako je. obavljanje njegovih dužnosti. Impresivan vozni park, zajedno sa javnom vatrogasnom postrojbom imate impresivno, stvarno impresivan vozni park. Ja pozivam gledatelje još koji nisu vidjeli video javnoj vatrogasnoj postrojbi Gračac da ga pogledaju. I evo nas, došli smo do kraja i današnje epizode ovdje u Gračacu sa članovima Dobrovoljnog vatrogasnog društva Gračac. Prije nego što se od njih oprostimo, još sa ovima dečkima koji su danas došli raditi svoju smjenu, samo da ih ukratko upoznamo. S nama je Petar Tulumović. Petar Tulumović. Član DVD Adam Burić I David Muha. Evo vidite, dečki rade sezonu, brinu se za vas, svi koji prolazite kroz Gračac, nema nikakvih problema, vatrogasni